Lijepo vas pozdravljam. Evo, ne dam te od sebe, naslov je knjige. I govoriti o ovoj knjizi nije nimalo lako. Pročitao sam prvo izdanje i dodatak koji se nalazi u drugom izdanju dok je još bio u rukopisu. Kao svećenik svjestan sam duhovne stvarnosti u našim životima, a kao čovjek teško mi je vjerovati u ono što sam nisam doživio. Ova Marijanova knjiga probudila je u meni dvojake osjećaje. S jedne strane mogao sam samo zavapiti: velik si Bože naš, jer si ovo sakrio od mudrih i umnih, da Bože, tako se tebi svidjelo. A s druge strane čovjek ostane zgranut nad količinom i različitošću iskustava koja se mogu sresti u životima onih koji su se prepustili Gospodinu, a to nije lako. Ja se uvijek bojim čuda koja bi se mogla dogoditi u mom životu, a mogu vam reći da je bilo i takvih iskustava, jer se automatski pitam hoću li moći dostojno odgovoriti na to čudo i kako će se ono odraziti na moj daljnji život. Čuda se događaju u našem životu da bismo vjerovali i da bismo povjerovali. Sa Svetim Tomom kažemo: Gospodine, vjerujem, pomozi mojoj nevjeri. Marijan je dobio ponudu i prihvatio je. I što je više ulazio u odnos s Isusom, sve je više morao trpiti. Borba sa Satanom je velika, jer što mu se više opiremo, on nas bolje udara. U svojim kušnjama Marijan je zvao Isusa, jer Marijan treba Isusa, on traži Isusa, on se moli Isusu. Budući da je pozvan, Isus se odaziva i dolazi mu u susret, a s njime i križ. Satana, kako kaže Marijan, dolazi nepozvan. Provaljuje, navaljuje, siluje. Ali onome tko je pripravio mjesto za Isusa u svome srcu, Satana ne može ništa, jer gdje je Isus, tu nema mjesta za oca laži. Marijan je prihvatio Isusa i zato pripovjeda svoju priču koja nije nešto izmišljeno, nego doživljeno. Čudno jest, ali to je poslanje, a ono uključuje križ. Čovjek može pasti pod teretom križa, ali s Isusom ustaje. Mogu ga boljeti rane od križa, ali s Isusom ustraje. I kad se nađe na tom putu, kad se nađe na tom križu, križ ga liječi i oslobađa. Eto, o tome Marijan piše u svojoj knjizi i zato je dobro pročitati knjigu, jer čini nas svjesnima da smo slabi. Ili kako bi to Pavao rekao: najradije ću se još više hvaliti svojim slabostima da se nastani u meni snaga Kristova. Jer kad sam slab, onda sam jak. S križem, pod križem i na križu, ali uvijek s Isusom. On nikog od nas ne udaljuje od sebe. Dapače, kad smo s njime dok nosimo križ, dok padamo pod teretom križa ili smo prikovani na taj križ, bliži smo Isusu više nego što možemo zamisliti, jer On je s nama i tiho nam govori: ne dam te od sebe. Treba li nam više od toga? Čestita Marijana.